video smo vam pripremili trosoban stan sa terasom od 30 metara kvadratnih. Stan ima 112 metara kvadratnih, sastoji se od 3 spavače sobe i velikog dnevnog boravka. Se nalazi i finska sauna. Trosoban stan koji se smjestio u svega 64 metara kvadratnih. Prva dječja soba, kao što vidite, je idealna za dvoje manje djece. Glavna spavača soba je, kao što vidite, jako prostrana. Iz glavne spavače sobe imamo izlaz na terasu iz koje se pruža predivan pogled na cijeli Kvarner. Terasa je idealna za uživanje tijekom ljetnih mjeseci. U trećoj spavačoj sobi uvijek možemo dočekati goste. Kojima se svidio video, neka stisnu like i pretplate se na naš kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu.